Znam da nije ni vrijeme ni mjesto za snimati ovaj video jer em je Liga prvaka prekinuta u ovom trenutku, em je Dinamo ispao iz Lige prvaka, no eto, odlučio sam se osvrnuti na tu jednu situaciju koju ste vidjeli u naslovu samog videa, na situaciju iz utakmice Dinamo Šahtar, iz situacije koja je zapravo odlučila rezultat od te utakmice i praktički odlučila tko ide dalje u osminu finala Lige prvaka. Dakle, vjerujem da vam je svima poznata ova situacija. Da, i meni je poznata, osobno sam bio na toj utakmici i osobno sam vidio barem na prvu što je bilo. Dakle, svi smo vidjeli da je ovdje, mislim da je Džira napravio faul i da je to trebao biti penal. No kasnije se ispostavilo da je Teofil opalio Pjatova laktom u glavu. Ali, jedno veliko ali. Na prvo izgleda kao da ga je opalio iz čistog mira laktom u glavu, jel da? Da, tako je izgleda na prvu. Ali pogledajte na drugu. Prije nego što je Teofil udario Pjatova laktom, Pjatov je udario Dinamovog igrača, također laktom po licu, što možete vidjeti ovdje. I zbog toga mu je Teofil vratio Miro za drago, a VAR je odradio svoje, odnosno, Felix Brih je odradio svoje i umjesto da sudi faul u napadu i ne znam da žuti ili crveni Pjatovu, on je pokazao na bijelu točku i na kraju utakmica završila tako kako je završila. Dakle, želio sam se osvrnuti na to, vjerujem da je svima na prvu kada su vidjeli ponovljenu snimku izgledalo kao da je Teofil namjerno udario, ali kada se snimka više puta pregleda, može se zaključiti da je zapravo Pjatov isprovocirao na neki način, možemo reći, Teofila. Naravno, Teofilova reakcija nije na mjestu, nije trebao to napraviti, ali imao je neki razlog. To bi bilo to od ovog videa, vidimo se ponovo u sljedećem videu. Pozdrav! Vidimo se ponovo u sljedećem videu. Pozdrav!